Umjetnost je djelatnost kojoj se divimo od trenutka kada nastane, pa sve dok smo prisutni na ovome svijetu. A upravo prekrasan i vrlo značajan opus vrhunskog umjetnika Mersada Berbera poslužio kao inspiracija šibenskim mališanima koji su bili dio Mersad Berber artionica, koji su se održali u organizaciji Fondacije Mersad Berber sa stručnim timom Galerije Klovićevi dvori iz Zagreba, i to na 60. jubilarnom Međunarodnom dječjem festivalu u Šibeniku. Kao prvo želim reći, vi ste naš rad i naš trud prepoznali još prošle godine tijekom velike retrospektivne izložbe Mersada Berbera u Klovićevim dvorima. Kustos izložbe je bila gospođa Jasmina Bavoljak, koja je fantastičan posao odradila. Tijekom naše izložbe smo pokrenuli artionice Mersad Berber u suradnji stručnog vodstva Galerije Klovićevi dvori. Pozvani smo sa strane Šibenskog festivala i to se zaista na najvišem nivou održalo i jako smo zadovoljni da smo mogli da napravimo tu inicijativu i da je prepoznata u Šibeniku sa strane roditelja, djece i kompletnog stručnog tima iz festivala. Nakon Galerije Klovićevi dvori, u kojoj su se artionice Mersada Berbera održale prošle godine, stručni tim Galerije i Fondacije Mersada Berbera dovezli su iz Zagreba posebne grafičke preše na koje su djeca radili grafike po uzoru na motive ovog vrsnog umjetnika. Ovaj put smo se koncentrirali u Šibeniku samo isključivo na grafiku, jer smo napravili tri grupe po dva dana. Imali smo naravno limitaciju zbog COVID-19, nismo mogli toliko puno djece da primimo, iako već prvog dana su kompletne artionice bile već booked, kako bi se reklo. Najljepša stvar u svemu tome je što smo mogli da se koncentriramo uz stručni tim Klovićevih dvora na grafičku produkciju, duboki tisak i suhu iglu, koja je zapravo jedna jako kompleksna i skupa tehnika izrade, i dobili smo naravno tu potporu iz Klovićevih dvora kako bih se baš ovaj put samo isključivo na grafičku produkciju za djecu mogli da fokusiramo. Nova tehnika, koliko god izgledala jednostavna, pokazala je koliko je zapravo zahtjevna. Polaznici su radili tehnike suhom iglom, bakrorezom i drvorezom. Čak smo i vježbali rukice, jer suha igla zaista treba vam dosta snage da se, znači, napravi sa tim dubokim tiskom realizacije jedne male slike. Više smo na mala dijela, na poznate motive Mersadove kao što su Infante Margarite, kao Dubrovačke flore ili konji, naravno jedna od njegovih najdražih motiva i najljepših preokupacija. Ali sve u svemu je jako dobro funkcioniralo, imali smo svako jutro jedan mali uvod gdje smo prezentirali Mersadov rad, njegovu struku, njegov fokus najveći, i djeci smo podijelili naše kataloge iz prijašnjih izložba internacionalnih, tako da su mogli da pregledaju zapravo detaljno motive koji njih zanimaju i koji bi voljeli da reproduciraju u tehnici suhe igle i konačno grafike. Artionice su privukle velik broj polaznika, ali i ljubitelja umjetnosti, a svi polaznici su imali priliku vidjeti proces nastanka umjetničkog djela, ali i biti dio izložbe na kojoj su bili izloženi njihovi radovi, a uskoro će se izdati katalog. Galerija Klovićevi dvori to zaista radi fantastično, jako stručno. Gospođa Ljiljana Velkovski je zapravo osoba koja je motivator, sa podrškom naravno gospodina Tonija Picukarića iz Galerije Klovićevi dvori, gdje se svake godine zapravo kolektivno skupe sva djela iz svih raznoraznih izložbi. Tako isto Mersad Berber izložba se prezentirala u zadnjem katalogu artionica u Klovićevim dvorima, a isto ćemo mi imati ispred Fondacije Mersad Berber naš mali jedan set gdje možemo napraviti prezentaciju, kao što smo imali finalnu izložbu u šibenskom fojeu njihovog prekrasnog teatra, gdje smo djeci zapravo omogućili da se osjećaju kao pravi umjetnici i da naprave jednu predivnu prezentaciju svojih djela. Davne 1984. godine, upravo na mjestu održavanja artionica, Mersad Berber je imao svoju izložbu. Mersad Berber se je vratio nakon tolikih godina, gdje je bio u tadašnje vrijeme počasni gost na poznatom tadašnjem jugoslovenskom šibenskom dječjem festivalu. U galeriji Matija imao jednu prelijepu izložbu. Čak smo i sačuvali u našoj arhivi Fondacije Mersad Berber i tadašnji plakat. Voljeli bi apsolutno, jer smo pozvani sa strane šibenskog dječjeg festivala, da nastavimo suradnju za iduću godinu, pa možda čak da je upriličimo jednu lijepu izložbu uz suradnju sa Galerijom Klovićevi dvori i našim Mersad Berber artionicama. Tko zna,
Možda će upravo Mersad Berber artionice koje polaznicima otkrivaju tehnike ovog vrsnog crtača, grafičara, slikara i ilustratora probuditi ovim mališanima da postaju jednog dana značajna imena naše likovne scene.